Sve ovo je jedan dugi dan u kojem se stalno događaju, komentiraju afere plinske ove ili one. Meni se pridružio Krešo Beljak u studiju kao moj zadnji današnji gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala na pozivu emisiju. Pozdrav gledateljima. Da, gospodine Beljak, evo aferom INA u sklopu koje u DORH-u ispitan ministar Filipović. Smo se bavili zadnjih sat vremena. Ministar Filipović negira, koliko shvaćam, iako nije bio precizan, jeste ga uspjeli čuti jutros. A kada ste čuli lopova da kaže da je lopov? A kako znate da je lopov? To su baš teška kvalifikacija. Član je HDZ-a. Pa HDZ dobro, lopovska i... organizacija pravomoćno presuđena. Znači a priori svi koji, o kojima se piše u HDZ-u su krivi. Ili su glupi ili su lopovi, nema treće. Niko normalno ne može biti član te stranke ako nema osobno koristi ili ako baš nije tupav. S time da, teške su to optužbe koje sad... Nisu to optužbe. To je... Dobro, ne možete sad prejudicirati da je čovjek napravio ovo ili ono. Mislim. Imate HDZ... Osim ako ne znate HDZ nešto što ja ne znam. To je stranka koja je stara 33 godine, je li tako ne? Dobro. Odnosno, vlasti je 33 godine uz dva intermeca gdje je SDP sa partnerima bio za vrijeme Račina, za vrijeme Milanovića. Sve što je radio HDZ ikada, osim možda za kratki period Jadranke Kosor, koja je bila dvije godine premijerka, sve je bilo lopovluk. Dakle, od privatizacijske pljačke 90-ih do preko Ive Sanadera do Andreja Plenkovića i ovog kriminala koji se događa, koji ćemo naravno u pravoj mjeri saznati tek kad HDZ se makne sa vlasti, odnosno kad ga građani na izborima maknu sa vlasti. Što mislite, što će građani saznati onda? Onda će se saznati što je taj Filipović radio kao član ili predsjednik nadzornog odbora i koga je tamo postavio, za čije interese i kako se prodavao interes Republike Hrvatske za osobne, partikularne, stranačke ili čisto osobne interese. Već ste im presudili? I nisam ja presudio im hrvatsko pravosuđe, tim gore što je to pravosuđe u velikoj mjeri imenovano od strane Vladimira Šeksa i HDZ-a samog. Tako da kad ja vas imenujem pa me vi osudite, onda znači da je to 10 puta ima veći značaj nego da je pravo nezavisno sudstvo ili pravosuđe odlučivalo o tome. Dakle, nas nema nezavisnog pravosuđa. Pa kad to stranačko pravosuđe osudi stranku koja ih imenovala, onda to daje dodatnu težinu cijeloj problematici. Dobro, ajmo mi sad se maknuti samo na još jednu dimenziju o kojoj razgovaramo jučer i danas, a to je to, taj dogovor između sindikata i ne bih rekla vlade, rekla bih premijera, jer izgleda da u Hrvatskoj se ništa ne može dogovoriti, ništa se ne može riješiti bez da premijer odluči i osobno intervenira. To je okej. Okay. U ovom sustavu kako živimo, gdje je gospodin Plenković umislio da je on Hrvatska, on je hrvatska vlast, dakle on glumi, odnosno uživa u ulozi diktatora. Kako će to završiti? Obično kako i završavaju svi diktatori, ili u zatvoru ili na neki drugi način. Ja se nadam da će gospodin Plenković završiti samo u zatvoru. Kad već glumi diktatora, zna se kako diktatori završavaju. U zatvoru zašto? Znate li vi nešto? Neozbiljno vas pitam, nešto što ja ne znam. 1000 stvari. Dakle, on je odgovoran po zapovjednoj, ako hoćete, odgovornosti, ako ništa drugo. Po zapovjednoj odgovornosti, prije svega, krenut ćemo 2017. Mislite li da je on osobno upleten u nešto ili da pokriva nešto? Lex Agrokor je bilo, mi smo to upozoravali još 2017. kad je donesen. To je bila, dakle, to je bio legalizirana pljačka privatne imovine. Na stranu sad kako je Todorić došao do te cijele priče, opet preko HDZ-a, ali ta cijela priča je odigrana preko Hrvatskog sabora, po nalogu Andreja Plenkovića i ostalih tamo umreženih u tu grupu. Da, ta priča nije gotova. Ta priča nije naravno gotova. Da nije gotova. Postavit će se pitanje ako međunarodne institucije, međunarodne pravosudne institucije presude u korist Todorića, tko će onda Todoriću vratiti novac? Porezni obveznici? Pa porezni obveznici. Da, ali će neko morati odgovarati za to. I mislite? Pa to je jasno. Ako govorimo o milijardama, tu je onda izravna odgovornost, izravna šteta i govorimo o dugogodišnjim, ako ne i doživotnim robijama. Za sve one koji su odgovorni. To je tako jednostavno. Ne može se dogoditi da država mora, odnosno da porezni obveznici, isplatiti nekoliko milijardi eura ili dolara Todoriću, a za to niko ne odgovara. To je, dakle, netko je tu pogriješio. Ako naravno ne prejudicirajući... Dobro, gdje je donesen taj zakon, Lex Agrokor? U Hrvatskom saboru. Da, i? Od strane HDZ-a. Ja sam upozoravao i brojni drugi moji kolege iz opozicije tada i danas su upozoravali da je riječ o kriminalu.
Prema tome, naše mogućnosti su kao opozicije sužene u ovom trenutku, ali sljedeće godine su izbori pa će ljudi imati prilike izabrati Kaže premijer da se opozicija hrani mržnjom prema njemu i osobno i prema HDZ-u. Šta je to? Ma ne, nije stvar mržnje, stvar je ljubav prema Hrvatskoj. Dakle, svako onaj ko voli Hrvatsku, ko želi dobro Hrvatskoj, ne može voljeti HDZ. Jednostavno je to nemoguće zbog toga da je HDZ na krilima igranja na najniže emocije, na domoljublje i tako dalje, pokrao Hrvatsku. I svi koji to ne vide, ponovit ću, ili su glupi ili su dio te kriminalne organizacije. Nema treće jednostavno. Jednostavno ne postoji treća opcija. Pričali ste o dva intermedza vladi kada je bio gospodin Račan pokojni i kasnije Zoran Milanović. Izgleda, neke stvari su se tad mogle napraviti koje se nisu napravile. Posebno mislim na Zorana Milanovića, za kojeg je sad jasno da su mu župani ovakve kakve jesu u redu. I ako sjećate se vi tad onog, tad je bila Kukuriku koalicija, bio onaj plan 21, mislim da je bilo regija u njemu, ako se sjećam dobro. Izborni, zakon o izbornim jedinicama isto se mogao promijeniti, već tad stvari nisu štimale, nije. Tako da, čini li vam se da ta dva predaha, možda ponavljam radi konteksta, više ovaj drugi, nije dobro iskorišten, da neki problemi koji su sad tu kao bumerang i su se mogli riješiti? Pa gledajte, teško mi je sad... Treba stvari izvući iz konteksta. Dakle, često se ponavlja ta mantra da eto nije napravljeno. Ja sam puno puta to rekao. Pa nije, neke stvari nisu objektivne. Ali gledamo objektivno. 2000. godine Hrvatska bila praktički pred međunarodnim sankcijama. Praktički, dakle, smo bili izolirani. Tužbeno na pogreb je došao samo Sulejman Demirel, ako se ne činimo, od strane državnika. Samo on. Dakle, Hrvatska je bila u jednoj teškoj situaciji gdje je bila blokirana praktički pred sankcijama. Zato sam i spominjala kasnije vladu Zorana Milanovića. Imamo post-sanaderovsko vrijeme. 2009. godine dolazi najveća moguća kriza. Sanader dvije godine stavlja stvari pod tepih, nema krize. Iako je u cijelom svijetu kriza, pa i u Hrvatskoj. I onda dolazi Jadranka Kosor, koja je nešto pokušavala, ali nije mogla tu jednostavnu lavinu koja je bila i tada kaznenih djela Polančića, Čobankovića i tako dalje, dok samog Sanadera. Na to dolazi Milanović i ista paralela kao i 2000. godine, i Milanović i Račan ne dolaze sami, odnosno ne dolazi sam SDP na vlast, nego dolazi jedna malo šira koalicija, 6 stranaka 2000. 4 ili 5 stranaka 2011. godine, tu kad pribrojite manjine. Kad imate toliko mnogo stranaka na vlasti, onda imate i situaciju koju imate. Nije jednostavno isto voditi državu kao što je to Ivo Sanader preuzeo 2003. godine, kada je Račan odradio glavninu posla, a ne možete vi probleme koji su desetljeće stvarani riješiti u jednom mandatu, jednostavno ne možete. I onda imate taj stalni pritisak desničarenja HDZ-ovih udruga branitelja koji su tamo brali kestene 4 godine, prijetili i tako dalje, da bi Ivo Sanader isporučio Gotovinu i generale u Haag. Pa imate istu situaciju ili paralelnu situaciju 2011. do 2015. gdje imate šatoraše koji tamo smjenjuju Matića i tako dalje i tako dalje. Imate konstantan pritisak, imate koalicijsku vlast i imate nasljeđe 8 godina ili 10 godina 2000. godine HDZ-ove pljačke. Dakle, to kad sve stavite u kontekst, onda je puno napravljeno. Doista je puno napravljeno. Da se moglo više napraviti, uvijek se može više napraviti. Politika je takav posao da ne možete nikad reći napravili smo sve. To samo govori, dakle, to čak ni Tuđman nije govorio, to govori Plenković, on ima tu mantru, mi smo napravili sve, Hrvatska je zemlja blagostanja, a naravno svako razumno biće u Hrvatskoj vidi da je Hrvatska sve, samo ne zemlja blagostanja i da smo uvjerljivo posljednji na listi zemalja EU i da na način koji se sada radi, kupujući glasove u pregovorima sa sindikatima, što oni vješto koriste ili predizborno vrijeme, gleda se samo kako dobiti izbore. Što nije ni neočekivano, niti nikad viđeno. Umjesto da se ovi viškovi koji su sada, da se potroše u druge svrhe, da se postave temelje za sljedećih 20 godina. Ali ako se htjelo postaviti temelje, moglo se postaviti temelje i prije par godina, ne sad u ovoj zadnjoj godini. Ajmo se samo maknuti malo od HDZ-a. Idemo sad malo pričati o tome šta može. Se, ja samo ću, zašto vam pitate za te kriminalce više. Ne, mislim, to je tako. Pitam vas, mislim, dosta mi generalizirate, bez obzira na sve, zato ja stalno pitam, znate li vi nešto što ja ne znam, ali dobro, ne znam, imate li nekih konkretnih informacija? Imate pravomoćnu presudu protiv jedne političke organizacije koju je donijelo HDZ-ovo pravosuđe. Mislim, ne može više od toga. Ne znam što bi se više trebalo dogoditi da se HDZ proglasi kriminalcima.
Pogledajte moj primjer. Dakle, meni su za jednu benignu stvar i dan danas ti isti HDZ-ovci prozivaju. Dakle, oni mogu, a ja njima ne smijem reći da su kriminalci što su pokrali cijelu državu. Dakle, a sad bi vam neko rekao, ali kriminal ima i prezime. Ma ima i prezime. HDZ. Eto, dobro, dobro. Hrvatska demokratska lopovska zajednica. Dobro, sad kad se odmaknemo malo od HDZ-a, idemo na ovo drugo. Dakle, ide nam predizborna izborna godina. Što mislite o ovom potezu koji sugerira Dalija Orešković, a to je da se ide na referendum vezano za izborne jedinice, da ljudi odluče o tome, s obzirom da ona smatra da je to sve neustavno i nepravedno, ali to smatraju i ustavni stručnjaci. Nema nikakvog isprika za opozicijske stranke da se izbori dobiju. I tu je Plenković u pravu, jer on nije bitno promijenio izborne jedinice, dakle one su praktički iste kao što su bile, jedne su promijenjene granice. Dakle, izborni zakon de facto nije diran. Osim neko kaže... A je li to dobro ili nije dobro? Pa nije dobro, ali je bolje nego je bilo, jer su ravnopravni glas, dakle glasovi isto vrijedni. Dobro, jako imamo problem sa registrom birača i popisom stanovništva, pa sad mi ne znamo je li problemi to baš ravnopravnije ako uzmemo pola milijuna ljudi. Ali zar je neko doista, neko može biti toliko naivan da će HDZ raditi izborni zakon koji njima ne ide na ruku? Naravno da neće. Ovo je HDZ-ov izborni zakon iz kraja 90. godina, ako se ne varam, je li tako? Tako je, 99. Sad su se pomakle granice da se uskladi broj birača ili broj stanovnika sve po izbornim jedinicama, što je pravednije nego do sada. Geografski, kad ste gledali ova karta, da, nakaradna je osma izborna jedinica, sedma koja je to, ali i do sada je bila nakaradna. Do sada je Samobor bio u istoj izbornoj jedinici sa Novim Vinodolskim. Tako da, neke bitne tu promjene nisu napravljene. Osim, ponavljam, što se pomakle granice, ali to nije ništa neobičajeno. Dobro, ali na primjer Koprivnica je s Osijekom. Pa do sada je bio Samobor sa Bakrom. Kakve to veze imalo? Tako pa da, Bakar i Kraljevica sad nisu zajedno uopće. Pa nema veze. Ponavljam, to jest nakaradno i bilo je nakaradno. Mislim, sad je to poštenije u smislu da isto vrijede ili približno isto vrijede. Dakle, jedino... Ako zatvorite oči na registar birača. Jedina mogućnost da svi glasovi vrijede jednako je da je Hrvatska jedna izborna jedinica. I sad gledajte, sad dolazimo tu do sljedećeg problema, to je da u opoziciji postoji 5 ili 6 različitih prijedloga kako urediti izborni zakon. I tu dolazimo do problema. Želimo li najpoštenije, onda Hrvatska mora biti jedna izborna jedinica, ali onda ćemo imati situaciju gdje nećemo imati predstavnike u predstavničkom tijelu, Sabor je i predstavničko tijelo pojedinih regija. Tako da, ići na nekakvu priču izmjena izbornog zakona, mislim da bismo tu trebali onda malo dublje zakopati, pa onda vidjeti i ovlasti premijera, i način kako se bira premijer, način kako se bira predsjednik, kada su to lokalni izbori, da li to normalno da je to u 5. mjesecu lokalni izbori bi trebali biti ili svaki neki fiksni datum tamo negdje krajem godine, kao što je to u Americi, kad se završi. Puno toga ima godina za revidirati. Tako da, ja osobno imam viziju, imam ideju kako bi to trebalo izgledati. Više puta smo govorili o tome da to bude najpoštenije, a da se uzme u obzir i geografski oblik Hrvatske i potrebe određenih birača po regijama, odnosno po određenim područjima. Kako mislite potrebe? Pa potrebe da recimo Hvar ili Brač ili Korčula, sad napomet govorim, ili Krk ima svog zastupnika, a ne da ga nema, a da Zagreb ili Split imaju, ne znam... Ali je li uopće Sabor mjesto gdje se zastupnici bore za svoj lokalni interes? Da, zato su... Je li to ide? Ma mislim, pa dobro, gledajte, čini mi se da su postojala neka tijela, pa više nema tih tijela koja su se gdje se... Istina, da, ali razumete, ne može Hrvatska biti centralizirana država u tom smislu, i tu govorim i o izbornim jedinicama. Dakle, ne možemo sve strpati u nekoliko gradova, jer onda ćemo inicirati, generirati daljnji propast Hrvatske. Ne može se sve uvući u Zagreb. Evo, sad ću karikirati. A sad je to tako jednostavno. Hrvatska je prazna, imate Zagreb, Split, Rijeku koji su prepuni krcati. Dakle, takav teritorijalni ustroj osuđuje državu na propast. Imate brisani prostor. Da, ma jasno, ali trebalo bi da puno toga reformirati. Od granice s Bosnom i Hercegovinom nemate 1000 ljudi danas. Nek dođe nekakva, ne daj Bože, ratna situacija, pregazit će, taj prostor je jednostavno geostratički nebranjiv. I o tome niko ne razmišlja. Pada je nama Europska unija kad imate cijelu povijest. Meni je jednostavno krivo zbog toga da su osvajači, dakle, veliki imperiji koji su vladali dijelovima Hrvatske, razmišljali o kolonizaciji, o potrebi čuvanja prostora.
A mi u zadnjih 30 godina kad smo kao država po prvi put dobili priliku u povijesti da samostalno kreiramo svoje politike i čuvamo svoj prostor, radimo sve, odnosno ne radimo ništa da se taj prostor održi. Dobro, ali na tom tragu, kad smo kod oporbe, smatrate li vi da je Hrvatskoj potrebna jedna pametna, promišljena useljenička politika? Naravno. Dobro. Zašto oporba ne promišlje o tome i izađe s nekim konkretnim prijedlogom, s obzirom da očito postoji prazan prostor sa strane vlade jer se o tome, nažalost, naprosto se ne razgovara o tome, nažalost. Imamo sve više stranih radnika, sve manje stanovnika, što želimo, koga želimo, razumijete? Govorimo o stihiji, dakle, samo ću se nadovezati na ovo što ste govorili do sada. Dakle, kad imate takav stihijski pristup, nama neće pomoći niti 10 milijuna useljenika. Neće nam pomoći, jer će biti koncentrirani opet u nekoliko gradova. Ovisi. Ne ovisi. Dakle, vi ne možete nekoga natjerati da živi u Vojniću ili Donjem Lapcu. Neće živjeti. Osim ako se država zakonskim normama... Pa zato kažem, ovisi. Ako se država zakonskim normama ne odredi da ima takvu strategiju da popuni prazne prostore u Hrvatskoj. A ta strategija je jedino moguća beneficijama. Ne postoji drugi način. Dakle, govorim iz iskustva, iz struke, iz povijesti i iz iskustva drugih. Dobro, to znači da bi trebalo napraviti ozbiljan zaokret u politikama. Ali ja sam govorio o tome. Ja već 5 godina govorim o tome. E sad, da li će se hrvatska politika u budućnosti odrediti prema tome da u Hrvatskoj žive ili doseljavaju ljudi koji će se već u drugom koljenu asimilirati ili koji su hrvatskog porijekla, pa ćemo imati hrvatsku naciju, heterogeniju, ajmo to tako reći, nego bismo imali da se usele u Hrvatsku ljudi iz cijelog svijeta bez ikakve kontrole, nego bez ikakvog promišljanja što će biti s tim ljudima u drugoj ili trećoj generaciji. Dakle, to su dva puta. Koji će se put izabrati, to naravno ovisi koja će politička... A možda se može izabrati kombiniranje jednog i drugog, može, ali dobro, sada to pustite. Ali uglavnom Hrvatska ima tu sreću ili nesreću, kako hoćete, da ima nekoliko miliona ljudi hrvatskog porijekla, a od njih barem polovica živi lošije nego u Hrvatskoj. Hrvatska je ipak članica Europske unije i mislim da bi bilo vrlo, vrlo jednostavno njih privući tu kad bi im se dali određene beneficije. Imali bismo... Pa evo, nudio je premijer, ako se sjećam. Šta je nudio? 200.000 kuna je bilo. Nije stvar nuđenja. Jesi sjećate to? Ma, sjećam se. To znači, ja vama ponudim, ajmo na kavu i onda vas nikad ne pozovem na tu kavu. To vam je otprilike tako. Ponudim vam da se nađemo na kavi, evo, to je Plenković ponudio, ali nema realizacije, nema plana. Što im je ponudio? Što, gdje da dođu? Kako da dođu? Imate državnog zemljišta koliko god hoćete neobrađenog u Hrvatskoj, pa dajte onda da pravite registar i recite konkretno, evo, tko doseli, dobit će pravo da 20 godina to uživa besplatno, dobit će porezne olakšice, ako ima 3, 4 ili više djece, još dodatne porezne olakšice, sve mu pružiti što se može da on iz neke Argentine... A što ćemo mi ovdje koji živimo? Nama isto treba napraviti ovaj prostor privlačan za život, inače ćemo otići. Da. Pa onda treba vidjeti da dođe do takozvanog primjene zakona spojenih posuda, pa tamo gdje je višak stanovništva, kao što je to u Zagrebu, evidentno višak stanovništva, pogledajte kako su gužve. Ali silom prilika. Ne silom prilika, nego imate iste uvjete života, istu poreznu politiku u Zagrebu, kažem, i u Zagrebu. U Zagrebu, pa onda recite, u Vojnišu će biti 50% veće plaće za istu struku nego u Zagrebu, pa ću vas pitati koliko će trebati da mlada obitelj iz Zagreba preseli u Vojnić, gdje će imati 50% veća primanja, gdje će živjeti u prirodnoj okoliši, ne u dimu, u zagađenom zraku itd. I na taj način ćete sigurno potaknuti kroz nekoliko godina da se, opet ponavljam, taj Vojnić, ali takvih Vojnića, nažalost, 90% u Hrvatskoj. 90% naselja su Vojnić u Hrvatskoj. Imaćete vrlo brzo, ali treba imati strategiju, treba znati što se hoće. Jasno. Ne za jedan mandat, zašto, za 20 godina. Zašto, i to je moje zadnje pitanje, znači prvo, koliko sam shvatila što se izbornih jedinica tiče, vi kažete oporba treba najbolje odigrati utakmicu u zadanim okvirima. Dobro. S druge strane... Okay. S druge strane, ovo što sad govorite, zašto, ne znam, s vama na čelu ili vi i vaše kolege ne pretočite u jasne politike koje onda iskomunicirate? Ja sam uvijek jasan. Samo HSS je mala stranka i tu imate problem komunikacije, nedostatka komunikacije u ostalim opozicijskim strankama. Imate problem trzavica koje se javljaju između desnice i ljevice, kao da smo u nekoj magli, kao da ne vidimo što je najveći problem Hrvatske, i onda se bavi nekim trivialnostima koje u ovom trenutku treba staviti sa strane, jer imamo protiv sebe protivnika koji nije politička stranka, nego kriminalna organizacija. Točka. Dakle, to je jednostavno to i tu treba biti temelj svih budućih dogovora, sve razlike staviti sa strane i u tom slučaju, jedino u tom slučaju opozicija može uspjeti. Bojim se u suprotnom, ako ćemo se mi u opoziciji posvađati, podijeliti na lijeve, desne, centre, ovakve, onakve,
da ćemo i dalje imati ove kriminalce na vlasti. Gospodine Beljak, hvala na gostovanju. Hvala vam na pozivu.